Da, oprostite mi na oštrim riječima koje će mnogi možda ponovno ocijeniti neprimjerenima, ali meni ova prepiska potvrđuje da je HDZ jedna kriminalna struktura i kriminalna organizacija koja, nažalost, očito ima svoje predstavnike u pravosudnim tijelima i to na visoko pozicioniranim mjestima. Zašto HDZ ustraje na ovom imenovanju? Zato što izborom Ivana Turudića HDZ štiti samog sebe. Međutim, i Andrej Plenković štiti samog sebe. Postoji jedno nepisano pravilo koje mnogi ne žele izgovoriti javno, ali to je manje više u svim državama, ne samo u Republici Hrvatskoj. Smatra se da kada bi tijela kaznenog progona pokretala kaznene postupke zbog korupcije protiv premijera, primjerice, dok je još u mandatu, da to može biti protumačeno kao mali udar na državu. Osim toga, rijetko će se naći situacija da baš netko toliko riskira jer ne zna kako će kazneni postupak u konačnici završiti, pa tko će preuzeti na sebe teret da je eto, smijenio jednu vladu. A mi sada imamo situaciju da među tih 300.000 poruka koje postoje u mobitelu Sabine Glasovac ima očito i previše onih koji se tiču... A, pardon! Kad si mi u mislima! Kad si mi u mislima? Da, oprostite, oprostite. Da. Sabino, tko to zna što postoji između nas kao veza? Zna se na koga sam mislila, ali očito ima jako puno poruka koje kompromitiraju Andreja Plenkovića s inicijalima AP. Imenovanjem Ivana Turudića Andrej Plenković štiti sebe ne samo od toga da DORH i USKOK pokrenu postupak sada, neposredno pred izbore, a vidimo da se čeka već nekoliko godina, sve te informacije nisu novosti, nisu baš neka tajna, nego očito za slučaj da izbore ipak izgubi, da ima svog čovjeka na čelu DORH-a koji će, ako ništa drugo, sve te poruke pospremiti ili negdje maknuti, sakriti na vrijeme. Ovdje treba prokazivati doslovno svakog ponaosob člana iz vladajuće većine. Tu prvenstveno mislim i na zastupnike iz reda nacionalnih manjina. Ovo će biti njihova nacionalna sramota. Ovo je težak udar na pravosuđe, ovo je težak udar na demokraciju. Ništa nam tu neće pomoći, niti Europska komisija, niti druga nadležna tijela. To su ljudi koji možda sa svoje profesionalne razine mogu nešto ocijeniti kao neprimjereno ili antidemokratsko, ali na izbore izlaze naši hrvatski građani, hrvatski birači. Pokažu li nacionalne manjine sada da su uz kriminalnu strukturu i kriminalnu organizaciju, a ne uz većinski hrvatski narod koji sasvim sigurno ne zaslužuje otetu državu, bojim se da će iznevjeriti sve ono što u našem ustavu, u našem ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina piše. Također se želim obratiti i takozvanim predstavnicima liberala koji su sve samo ne liberali u ovom sazivu Hrvatskog sabora, da transparentno kažu što je to u Ivanu Turudiću čemu bi još uvijek mogli dati svoju podršku, ako to nije zaštita kriminala kojeg su i oni očito dio. Očekujete onda sutra da će biti izglasan Turudić? Da. Očekujem da će Turudić biti izglasan. Kada govorimo o žetonizaciji Sabora koja je krenula sa Sauhom, pa kasnije sa žetonima Milana Bandića, mi danas imamo situaciju da su žetonizirane čitave skupine, čitavi saborski klubovi i političke stranke. Problem hrvatskog sustava je u tome što je za izbor glavnog državnog odvjetnika dovoljna obična većina. I kada imamo situaciju da politička stranka koja sama ima pravomoćnu presudu za korupciju, koja ima 30 ministara smijenjenih zbog različitih korupcijskih afera, sama bira najkompromitiranijeg čovjeka u pravosudnom sustavu i da to obično većinom u Saboru može proći, to znači da Hrvatska uopće nije izgrađena kao pravna država neovisnog pravosuđa. Stoga ja apeliram još jednom i koristim svaku priliku da i drugim političkim opcijama kažem da je naš zadatak, zajednički zadatak i zajednički cilj, neovisno o našim političkim razlikama, je to da smijenimo HDZ, ali sa čvrstim i jasnim i nedvosmislenim obećanjem što ćemo u strukturi države mijenjati ako birači odluče da žele imati državu svih nas, a ne samo jedne političke stranke.